U susret sjednici gradskog vijeća koja će se održati u subotu i na kojoj bi jedna od točaka dnevnog reda trebala biti rasprava o koncesiji za tvrđavu Imperial i status muzeja Domovinskog rata na Srđu, predstavnici 17 dubrovačkih braniteljskih udruga održali su konferenciju za medije na kojoj su još jednom istaknuli kako tvrđavu i toranj koji su simboli oslobođenog grada nikada neće prodati. Branitelji Dubrovnika ne dopuštaju da se životima plaćena sloboda, njene stečevine i simboli predaju na upravljanje stranom kapitalu ni za sva blaga. Kukavički pokleknuši pred novcem, predajom tvrđave Imperial na upravljanje stranom ulagaču, grad Dubrovnik je izdao sve vrijednosti, žrtve i nemjerljivu cijenu plaćene slobode i tako prodao vlastiti ponos i dostojanstvo. Branitelji su istaknuli i kako nakon susreta s nositeljem koncesije na tvrđavu Imperial i predstavljanja idejnog rješenja budućeg izgleda i namjene tvrđave, očito je i jasno da tvrđava postaje ugostiteljsko-zabavna lokacija protivno stavkama u ugovoru o koncesiji. Muzej Domovinskog rata stisnut je na svega 10% ukupne eksploatirane površine. Muzej Domovinskog rata stisnut je na svega 10% ukupne iskoristive površine i to izvan tijela tvrđave u dijelu zapadnog bastiona nad kojim se ne može imati upravljanje jer imovinsko-pravni odnosi na bastionu nisu riješeni. To ne samo da je nemoralno, nego predstavlja neizmjerljivu uvredu braniteljima, žrtvama, poginulima i ranjenima, svim stradalnicima i ništa manje uvredu povijesti ponosnog Dubrovnika. I naše inzistiranje će biti da muzej bude u ovom dijelu koji je dodijeljen u prvoj koncesiji, čak ako se može proširiti na ovaj dio gdje je bilo zapovjedništvo obrane grada Dubrovnika. Dapače. Nikako izmještanje u bastion, kako je gospodin Marko rekao, nisu riješeni imovinsko-pravni odnosi jer to je od odašiljača i veza. Cijela tvrđava bi trebala biti ugostiteljski objekat. Trebao bi biti sala za komunikacije, čije komunikacije, jer general Marinović rekao, ko drži Srđ, drži grad. Branitelji ističu kako oni nisu protiv kapitalnih ulaganja u ovaj grad, ali dostojanstvo neće prodati. Stoga pitaju dubrovački branitelji kako bi bilo kada bi se vukovarski toranj, simbol grada heroja, izmjestio sa svog mjesta. Osim tvrđave Imperial, branitelji su se dotakli i spomenika braniteljima na pilama. Znači, spomenik koji je dolje, ako ga vi vidite, bolje ga ja ga izbjegavam pogledati jer je već ima i ona gledala me se pokvarilo više te LED diode su, ja mislim, skupe, 800.000 kuna bi trebalo godišnje izdvojiti za njega. Znači, treba raspisati normalno novi natječaj, a što se pozicije tiče, otprilike nismo još mi ti koji bi odlučili, ali otprilike ono bi trebalo biti u onom parku malo dublje, ne ovdje, znači isto na Bršaljama, ali ne na onom mjestu. Branitelji su svoje zahtjeve iznijeli javnosti, ističući kako su se za tvrđavu na Srđu žestoko borili 91. godine, a borit će se i danas. Sve što im preostaje sada je čekati sjednicu gradskog vijeća i saznati hoće li simbol obrane grada i hrvatske slobode ipak dobiti cijenu.